Naše su kamere danas posjetile forum gdje je danas obilježena peta godina dana ružičastih majici. Tim je povodom organizirana revijalna utrka pod nazivom Trkom protiv nasilja. Sve je krenulo u Kanadi kada je jedan dječak došao u školu u ružičastoj majici u znak podrške njegovoj oboljeloj majici, te time postao žrtva nasilja. Od tada obilježava se dan ružičaste majice, u Hrvatskoj već 7, a u Puli već 5 godina. Prije svega doista mi je drago što se grad Pule ove godine priključilo ovoj hvalevrijednoj inicijativi i što je s našeg trga forum poslana jedna snažna poruka ne nasilju. Mogu reći da sam izuzetno ponosan na naše školarce, na našu djecu, jer kogod pročita ove poruke shvatit će da upravo djeca razmišljaju ispravno, a to je da nasilje ne rješava problem, već kreira sasvim novi problem. U 11.30 započeo je program i Tomi Lenijskom fotografijom sudionika trke koji su formirali oblik dlana ruke te time poslali poruku stop nasilju među mladima. Okupljena je potom zabavila i breakdance plesna skupina AB Original, a obratili su im se i gradonačelnik grada Pule, dječji gradonačelnik Adrian Beletić te načelnik policijske uprave Istarske Božo Kirin. Policija se susreće sa nasiljem prvenstveno preko dojava, kad je već počinjeno nasilje, preko dojava žrtve, preko dojava nekoga ko je to vidio ili ima saznanja o takvoj vrsti ponašanja. Tada policija radi svoje poslove po dojavi, znači to su nekakve represivne stvari, ali ja bih ovdje dao naglasak više na preventivne aktivnosti koje policija poduzima na suzbijanju i sprečavanju takvog, bismo rekli, neprihvatljivog ponašanja među mladima, što je ovoga vršnjačko nasilje. U suradnji sa školama, sa Vijećem za komunalnu prevenciju grada Pule, sa Centrom socijalne skrbi i ostalim tijelima koji se bave sprečavanjem nasilja, organiziramo razne edukacije, radionice po školama, radimo dosta sa djecom, ali kao što sa djecom, tako i sa njihovim roditeljima. Cilj je da se mladima i djeci objasni kako je to nepoželjno ponašanje, odnosno što ulazi u sferu nasilničkog ponašanja, a i roditelje isto tako da im skrene pozornost šta učiniti ako je njihovo dijete žrtva nasilničkog ponašanja. A što najmlađi misle o nasilju te što bi oni napravili da vide nasilje, saznali smo od Eve, učenice 5. razreda osnovne škole Kaštanjer. Neko može imati jako velike traume od toga, da li nekog vrijeđaš ili nekog fizički napadaš. To smo učili i učili smo da to sigurno nije dobra stvar. Skužila sam da se neko vrijeđa i to nije bilo u redu, ja sam se udaljila. Ali to se sigurno treba prijaviti, ja sam malo krivo postupila. Treba se uvijek obratiti starijoj osobi, znači nikad nekom mlađem jer taj mlađi neće znati kako postupiti. Znači starija osoba će uvijek pomoći, ako neko nekog vrijeđa ili fizički napada, onda se treba obratiti odrasloj osobi i ona će uvijek pomoći.